Bravo! To. Sportski pozdrav, dragi prijatelji, dobrodošli na još jedno sportsko druženje i pozdrav košarkašima košarkaškog kluba Bosko i našim prijateljicama, njih ćemo posebno pokazati iz odbojkaškog kluba Mladost. Lijep pozdrav Tina, sjajna atmosfera u studiju, nama poticaj za sve ono što nas očekuje u sljedećih 84 minuta i 32 sekunde. Tako je, lijep pozdrav tebi Ante, lijep pozdrav vama dragi gledatelji. Nedjelja je uvijek bila idealan dan za sport, pa tako treba napomenuti. A i to isto, ali nema veze. Rađe sport. Pa tako treba napomenuti da se danas održava najveća sportsko-humanitarno svjetska priča, odnosno Wings for Life, gdje cijeli svijet trči za one koji ne mogu. Mi bi, žao nam je što mi ne možemo biti dio ali smo u mislima svima. Fizički, da, tako je. Od uvijek smo bili veliki humanitarci, ali ne možemo biti na dva mjesta u isto vrijeme, a nas čekaju naše teme i naši gosti. Apsolutno. Gosti iz košarke, gosti iz nogometa, puno tema. Vjerujemo da ste spremni. Mi smo spremni i head. Još jednom dobro nam došli. Kao i do sada, pravi užitak sporta vas očekuje. Nogomet i košarka u prvom planu. Sve aktualne događaje i u prvom i u drugom razredu naše nogometa stručno će analizirati naš današnji gost. Igrao je vrlo uspješno za Zagreb, Hajduk, Rijeku, Lokomotivu. Kratko je bio i reprezentativac. Danas je trener, riječ je Ninu Buli. Ljubo Travica, sjajan trener, napustio klub odbojkaša Mladosti, a na nju sjelo poznato lice, Rade Malević. Što možemo očekivati od Mladosti i utjecaja ovog iskusnog trenera? Biće riječ o karateu, a nakon što smo saznali ime novog izbornika u košarci, ovaj put ćemo analizirati ovu odluku saveza kao i objektivno stanje u ovom sportu. Studijski gost, košarkaški trenerski velemajstor Željko Pavićević. Budite s nama, vraćamo se brzo. Sjajna, nagrada sjajna. U KTC supermarketima uživaju ponudi. Osvoji brojne nagrade. Osvoji Mercedes. KTC. Gotov. A sad je vrijeme za mene. Dorina. Sport, sve za sport, vrhunske sportaše, ali i rekreativce. Najbolje robne marke, kompletna oprema i kompletna usluga. Posjetite nas u Domu sportova i na našoj web trgovini. Vaš Roš Sport. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks, pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću, pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da, pa jedan lik u koksu diko 70 solnića, a ja bi tako htio da to budem ja. Koks, automat klubovima, diljem Zagreba. Okušajte sreću u koks automat klubovima. Reci zbogom drugim fiksnim uslugama. Prenesi fiksne usluge u VIP, poveži ih sa svojom mobilnom tarifom, te gledaj 120 TV programa i surfaj na 70 megabita u sekundi za samo 214 kuna mjesečno. Sve je u tvojim rukama. VIP. Posjetite Semark, VIP prodajna mjesta. Ja sam Danira Bilić, pozivam vas na Festival sporta osoba s invaliditetom u petak 18. svibnja na Atletskom stadionu Mladost u Zagrebu. Budi dio velikog sportskog dana, promijeni razmišljanje jer sport je za svakoga.
Dobrodošli nazad, dragi gledatelji, u 519. izdanje emisije Sporta nedeljom. U mojim rukama, već kao uvijek, dobro poznat. Luka Modrić je sportski tjednik Max na naslovnici Lukica. A u Maxu stvarno ima jako zanimljivih tema i priča. Evo, možemo odvojiti od nogometa do gimnastike. A i startale su sportske igre mladih. Gdje je otvorenje bilo na Trgu Ante? Da, definitivno jedna od sjajnih priča koja će sad poslije sljedećih mjeseci raditi pozitivnu stvar cijelom Hrvatskom, ukuplja veliki broj mladih sportaša. Evo, vidimo kadrove. Ideja odlična, možda u organizatoru malo nespretno realiziran ovaj sam početak. Naime, Dario Srna, naš proslavljeni kapetan, reprezentativac, zapalio tu početnu baklju. Ali nekako, čini nam se, možda baš nije bilo u vrijeme za Darija Srno, jer svi znamo da mi kroz Sport nedjeljom educiramo, mi sugeriramo i na neki način oplemenjujemo ovu buduću sportsku generaciju i naraštaj sportaša kroz emisije Sport nedjeljom, kako smo činili posljednjih 12 godina. Pa baš bez obzira na sve uspjehe, ako si negdje pogriješio, možda nije u datom trenutku primjereno, a Dario je, svi znamo, kažnjen sa 18 mjeseci zabrane igranja zbog korištenja nedozvoljenih sredstava, nesvjesno, ali vjerujemo da gospodin Marić iz organizacije htio napraviti dobru stvar, pozvati Darija Srnu da ga se i rehabilitira, ali na neki način možda nije bilo ipak primjereno, jer moramo davati poruku. Tako je. Ako si pogriješio, pogriješio si. Ako si najbolji, najbolji si. Ako si, dame i gospodo, spreman za jedan veliki pljesak, onda ćete sad u ovom trenutku pozdraviti naše prvog gosta. Igraju sjajne stvari za Hajduk, Rijeku, Zagreb. Bio je čak i reprezentativac, uglavnom i Lokomotivu. Dame i gospodo, u studiju ulazi nogometni trener Nino Bule! Uaj! O, prijatelju, dobrodošao, izvoli. To, još, se čuje, tako. Nino, lijep pozdrav i dobro nam došao u emisiju Sport nedjeljom. Ne prvi put da smo se družili, ali evo u studiju. Ja se ne sjećam da si nam bio. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Što radi Nino Bule, osim što je nogometni trener, ali sada sa jednim onako pauzom? Pa trenutno odmaram od trenerskog posla. Malo gledam Dinamove treninge, tu mi je nekako najbliže. Mm-hmm. Educiram se pomalo. Što vidiš, Nino? Pa vidim ovako jedan smiraj sezone gdje ovako nešto pomalo se klubovi muče, ovi koji bi trebali osvojiti prvenstvo. Inače, što se tiče prve Hrvatske lige, 4 kluba koja se bore ili za Europu ili za prvo mjesto, kao da se izgubilo malo i strasti u svemu tome, pa i onda je prvenstvo malo i zanimljivije. Jel? Da, o toj strasti ćemo naravno u nastavku, ali pročitao sam jedan komentar kolege iz dnevnog sportskog tiska Roberta Mateonije. Kazao je, pričao je nešto o paralelnom svemiru. Govorio je o našoj ligi koja se svodi na 4 kluba koja su dominantna i ostatak lige koji praktički pitanje je, evo gledali smo jučer i Cibaliju Istru, kadrove, bez obzira što se Cibalija bori za opstanak, goli život, ne baš puno ljudi na stadionu, ne može se niti Koprivnica, niti Pula na neki način pohvaliti po tom pitanju. U jednom trenutku smo bili sretni što imamo ovako jaku ligu, odnosno imamo četiri jaka kluba, ali brine ovo dole. Pa brine općenito atmosfera koja se stvorila oko nogometa. Vrlo malo ljudi je na tribinama. Izgubila se neka, rekao bih, i zanimanje za nogomet. Mm-hmm. I samim tim igračima je u takvoj atmosferi jako teško igrati. Znači, kad vi nemate publiku na tribinama, kad vi čujete svaki komentar na utakmici, kad ste na terenu, to je nešto sasvim drugo. Ja mislim da naši igrači isto tako u atmosferi, recimo Poljuda, derbija, puno više daju. Puno je veći angažman, motivacija, želja za pobjedom. Nažalost, na drugim stadionima, osim Rijeke, donekle i Osijeka, sada mislim da vlada jedna onako komorna atmosfera. S tim da Hajduk, moramo priznati, tu prednjači 12.000 ljudi u prosjeku. Neko će kazati, vidiš pohvalan primjer kako se voli klub, kako se stoji uz klub, a s druge strane će oni koji to malo možda ne gledaju sa nekakvom prevelikom navijačkom strašću ili simpatijom kazati da, to je sad jedan pokret koji je ono baš kontra svih i uvijek da dokažemo da smo najbolji i tako dalje. Je li Hajduk, moje pitanje, u stvari
pravi predložak kako se bodri klub i koliko ljudi treba biti na tribinama? Pa nije to od jučer. To je uvijek tako bilo. Hajduk je klub koji je institucija zajedno i sa Dinamom i sa Rijekom, sada i Osijekom, koji ima dobar put prema naprijed. No ono što je dolje bitno, to je taj temperament. To je jednostavno da se živi za taj klub, živi puno ljudi oko samog kluba. Tako da je jedan i veliki pritisak i igrati dolje i raditi. Ako nije spreman na pritisak, onda ne može ni uspjeti. Ti to najbolje znaš. 33. kolo prve Hrvatske nogometne lige. Lokomotiva Rijeka 1-0, Belupo Dinamo 2-2, Inter Osijek 1-0, Cibalija Isra 1-1, ostaje upravo u dvoboju Hajduka protiv Rudeša. I idemo u Koprivnicu da vidimo kako je to Dinamo pomalo tragikomično primao te pogotke protiv nazubljenog Slaven Belupa i Tomislava Ivkovića, koji je definitivno imao razlog, kažemo to tako, da pokaže još jedan put, možda prema Maksimirskoj 128, zaobišli ste me nepravedno. Evo, Tomislave, nastavlja se vaša pozitivna serija. Četvrta utakmica u nizu bez poraza. Nakon Hajduka uspjeli ste zaustaviti Dinamo. Ja mislim da smo danas odigrali puno bolju utakmicu nego što smo odigrali s Hajdukom što se tiče napadačke igre. I kad pogledam, kad napravim neku brzu analizu, ja mislim da smo bili bolja momčad i da smo bili opasniji i da smo zaslužili pobjedu. No, međutim, opet gledam, bod sa Dinamom, sa budućim prvakom, isto pozitivan. Da, pristup je, rekao bi, bio pravi od prve minute, angažiran, imali ste dva puta prednost, ostali, ipak rekli ste sami taj mali žal, možda za sva tri boda. Pa je, žao mi je. Mi smo u poluvremenu bili malo iznervirani, pa sam tražio malo da se smire, da razmišljaju kako ćemo zabiti drugi gol, da igramo da zabijemo taj drugi gol, jer ćemo onda biti lakše. Imali smo drugi gol, smo zabili, imali smo još i situacija dosta da zabijemo i treći, bili smo malo brzopleti i onda prekid iz ponovljenog kornera, dobijemo gol. Ali dobro, takav je nogomet. Ako nastavimo tako, bit će dobro. Da, sljedeće kolo je Rudeš. Igrate bez nekog posebnog opterećenja do kraja sezone. Pa je, hoćemo i želimo da igramo što bolje, da ovo prvenstvo završimo igrački, nogometno, kvalitetno i da budemo zadovoljni. Evo, Nikola, prije svega dobra, zanimljiva utakmica u Koprivnici. Na kraju dva puta ste se vraćali za ostatka. Jeste li zadovoljni s bodom? Pa moram reći da nisam zadovoljan sa bodom, da smo mi u ovoj utakmici očekivali da ćemo osvojiti tri boda i praktički se jako približiti tituli prvaka. Međutim, naišli smo na jedan vrlo borbeni, rastrčani Slaven koji nam je napravio puno problema. Mi smo bili u dobrom dijelu utakmice nervozni, dosta smo grešili, dozvolili smo dosta kontranapada, ali kažem, evo, na kraju ipak smo i došli do tog jednog boda i imamo još, rekao bi, do kraja jedan put gdje nam trebaju četiri boda da bi teoretski osigurali naslov prvaka. Uvjeren sam da ćemo postati prvaci. Naravno, da ostaje žal jer smo to htjeli danas na jedan način riješiti. Da, prva prilika za tu novu pobjedu, sljedeće kolo protiv Lokomotive. Pa jasno, mi sada znamo šta nam je činiti. Za tri dana već igramo tu utakmicu, za nas, rekao bi, najvažniju. Očekujem da ćemo biti bolji, da ćemo se regenerirati nakon ove vrlo, vrlo teške utakmice i osvojiti tri potrebna boda. Pridružite nam se 18. svibnja u 10 sati na Atletskom stadionu Mladost na festivalu sporta osoba s invaliditetom. Vježbajte s nama i uvjerite se kako je sport za svakoga. Vidimo se na festivalu sporta osoba s invaliditetom. Evo nas nazad, Nino, komentar utakmice. Tina, nešto si htjela zločasto ženski, na neki način, kažemo to tako. Komentirati. Ne, reci sad, nemoj sad budem. Ne, pa htjela sam da Nino kaže, kao što jedan kolega sa televizije siguran. Koji komentira siguran da Dinamo neće osvojiti pa se dao u neku nakladu. A ne, rekao je ako bude igrao u ligi, ako uđe u ligu prvaka, Evropsku ligu, dakle, pretpostavka po njemu da neće ući Dinamo niti u Ligu prvaka, da će komentirati u čarapama. E sad, da li si ti toliko siguran, ali i ti, Ante, da bi se ti odvažio na tako nešto? Ne bi. Ne. Dobro. Nino, komentar malo mi Dinamo, stvarno, kad gledam ove neke kadrove, govorio si nešto o strasti, govorio si nešto, je li tu pitanju strasti ili već polako možda i nedostatak? Dobro, zna se da Dinamo ima veliki problema sa ozljedama i nema standardnu ekipu, pa onda ne možemo baš pretjerano biti kritični, ali stvarno malo tragikomično ovako izgledaju nekakve ovi mesijevski driblingi u Koprivnici. Dobro, ja bih usporedio.
natjecanje da će biti do kraja neizvjesno, iako Dinamo ima naravno najviše šanse. Dinamo ima i prednost od 12 bodova koja se istopila. Jel? Ja bih ovo usporedio kao da se četvorica penju na jednu stijenu. Ovome prvom nedostaje snage, ovi se posklizuju. Upravo tako je i ovo prvenstvo. Hajduk je imao jednu dobru priliku, iznenađujuću priliku da na Poljudu da je pobjedio. Jel? Sigurno je bilo još neizvjesnije. Nisu uspjeli u tome. Dinamo, kažem još jednom, ima problema sa momčadima koje se zatvore. Slaven Belupo je jedna momčad koja vrlo dobro i organizirano se brani. Imaju igrače koji prema naprijed su i dosta brzi, učinkoviti, okomiti prema golu. Tako da su u tim utakmicama se stvaraju problemi za Dinamo. Jasno. Zašto je Matijaš Kek ljut i na koga je to točno ljut? Naravno, ostaćemo i dalje pri komentiranju i Dinama i Hajduka. Svi vi koji želite sudjelovati u emisiji, interaktivna emisija, 01 predbroj za Zagreb, 668-1-668-668-1-666. Brojevi su telefona u režiji i naravno imamo nagrade za sve vas, ali oni koji su dobili nagrade ne trebaju zvati zbog nagrada, a oni koji čekaju nagrade na putu su. Reklamni blok i vraćamo se u studio. Ponuda bajna, nagrada sjajna. U KTC supermarketima uživaj u ponudi. Osvoji brojne nagrade. Osvoji Mercedes. KTC. Kad dođem u koks, sjednem u svoj boks. Pogledam na šank i kažem daj mi sok. Pogledam u nebo i zaželim si sreću. Pa možda si baš noćas odnesem kunica vreću. Ko zna, možda ne, možda da. Pa jedan lik u koksu diko 70 solića. A ja bi tako htio da to budem ja. Koks, automat klubovima. Diljem Zagreba. Okušajte sreću u koks automat klubovima. Aspira, priča vašeg uspjeha. Uzmi vrijeme za sebe. Dorina, moja čokoterapija. Kad je dosta posla i škole, kad mišići na tijelu bole, dođi na bazene kojima se dive, u Krapinske toplice Akve Vive. Uspostavite sustav zaštite na radu, napravite plan zaštite od požara, čuvajte okoliš i povećajte energetsku učinkovitost kako bi uštedjeli novac, ali i energiju. Projektiranje i nadzor vašeg doma ili ureda i snova prepustite našem stručnom timu. U našim rukama vaša investicija je sigurna jer mi smo Alfa Sigurnost. Reci zbogom drugim fiksnim uslugama. Prenesi fiksne usluge u VIP. Poveži ih sa svojom mobilnom tarifom. Te gledaj 120 TV programa i surfaj na 70 megabita u sekundi za samo 214 kuna mjesečno. Sve je u tvojim rukama. VIP. Posjetite Semark. VIP prodajna mjesta. Uvijek tamo gdje je sport. Max. Matijaš Kek, ovo je već drugi puta da je bio doslovno bijesan Nino. Nino Bule je gost, ako ste zaboravili. Igrač i Rijeke, i Zagreba, i Hajduka, i Lokomotive, kad govorimo o našim hrvatskim svakodnevnicama. Drugi put u kratko vrijeme bio je užasno bijesan protiv Rudeša. Je rigao vatru. Sad je rigao vatru nakon utakmice koju su protiv Lokomotive njegovi igrači izgubili. Ajmo vidjeti kako je to izgledalo i pokušati saznati na koga on to misli. Gospodine Tomić, pobjeda protiv Rijeke, 1:0, nastavak tog uspješnog Lokomotivinog niza. To je sada već 4 od 5 utakmica pobjeda, ali tako, jedan remi? Pa velika pobjeda, nastavak, kako ste rekli, jednog uspješnog niza. Igramo jako dobro i stvarno sam ponosan što sam trener Lokomotive u ovom trenutku. Mislim da smo apsolutno zasluženo pobjedili, da smo u nekim situacijama bolje reagirali. Mislim da bi to bilo izraženije.
čestan Rijeci na jednoj fair, korektnoj igri, ali mislim da nas, kažem da smo zasluženo pobjedili. Uigrana kombinacija u toj 13. minuti s kojoj stigao pogodak, vjerujem da su svi očekivali ubacivanje s obzirom na te vaše dobre skakače, ali evo ta baš uigrana kombinacija donijela gol. Pa da, često radimo takve stvari kod kornera i evo, jako sam sretan što je to baš danas to odlučilo u utakmicu. Čeka vas kratak tjedan, recimo to tako, i već u utorak Dinamo ovdje. Pa baš sam rekao da ne možemo se niti veseliti toliko ove pobjede i već se moramo spremati za drugu utakmicu koja je već za 3 dana, tako da ništa, totalna regeneracija i spremanje za još jednu bitnu utakmicu. Gospodine Kek, na neki način priča dva poluvremena o tom jednom primljenom pogotku iz njihove igrane kombinacije, Rijeka puno bolje u drugom dijelu nego u prvom. Ja mislim da uopće ne trebamo šta pričati kakva je Rijeka bila, jer za mene je to katastrofa i djelomično sramota kako se neki ponašaju. Crtamo, treniramo, upozoravamo, gole dobivamo iz tih prekida kuda smo, ne znam, pioniri ili šta to. Na kraju kad ti tek u zadnjih 15 minuta napraviš nešto konkretnije, onda ne trebamo uopće pričati o bilo čemu, čestitam Lokomotivi. Sada treba to izgurati do kraja ovo prvenstvo, ali mislim da je vidljivo da tu neki igrači na kraju kraja danas imam kao osjećaj kod da ne neću. Očito da je to na kraju i možda moja greška što neke trpim već iz kola u kolo, a ne zaslužuju. Da li vi možda na neki način skidate neki motiv onom pričom kako rezultatski je sve riješeno? Ja znam što hoćete postići. Hoćete postići da oni daju sve od sebe, da budu opušteniji, ali da li možda previše dolazi do te opuštenosti kad nema pritiska, evo tako reći? Pa onda ako su oni opušteni u profesionalnom nogometu, onda bolje da prestanu igrati. A rekao sam, ja volim tu ekipu, moja odgovornost, ali ovo danas do, rekao sam, 75. minute, ovo je za mene stvarno loše, nedostojno, ali onako, ljudi koji odlučuju o svemu tome, moramo sjest pa vidjeti kamo dalje, jer ovo prvenstvo stvarno u nekim utakmicama pokazuje da ovo nije ta Rijeka koju bi mi svi želili. Pridružite nam se 18. svibnja u Sportskom parku Mladost na Festivalu sporta osoba s invaliditetom. Vježbajte s nama i uvjerite se kako je sport za svakoga. Vidimo se. Idemo čuti gledatelja prvog. Halo, dobar dan. Dobar dan. Gledateljica. Gledateljica, lijep pozdrav vama. I vašem gostu. Vidim da pričate od Hajduka, Dinama, Rijeke, Osijeku. Malo prvenstvo se zakuhalo i to mene samo zanima. Danas je u Zagrebu utakmica, znači Rudeš Hajduk. Da li Rudeš, šta misli na navijače Hajduka koji nisu iz Splita, okolica Zagreba, da bi došli na utakmicu, a oni nisu dali karte da si čovjek kupio? Dobro. Da li je to fair? Evo, pokušat ću malo prokomentirati. Je li bila neka nagrada za vas, gospođo? Dugo ste čekali na liniji. Nije bilo. Evo, jedna nagrada, poklon paket našeg sponzora CDVite. Ostavite svoje podatke u režiji. Ako ste iz Zagreba, Knezelj Ljudevita Posavska u 48, ako ne, šaljemo na kućnu adresu. Ostavite čitko lijepo podatke da vas možemo pronaći. 01 prebroj za Zagreb, 6681668, 6681666. Brojevi su telefona u režiji. Prvenstvo se zakuhalo, kako kaže i naša gledateljica. A možda u stvari nekakav komentar ovo za putovanje igrača, navijača koji dolaze iz drugih krajeva Hrvatske, pa onda se dočeka i zid na neki način, na ulazu, testiranje, ono DNK analiza i tako dalje. Mislim, možda zato jedan od razloga zašto imamo 24 gledatelja. Ono što kažemo, doći nas gleda stvarno familija vrlo brzo. Samo na tribine. Nažalost, na većini utakmica je tako. Šta se može tu promijeniti? Mislim da tu malo se mora... Trebamo pričati, treba se pričati, treba govoriti, treba ukazivati. Treba govoriti, ali isto tako smatram najveći problem infrastruktura koja je katastrofalna od amaterskih liga pa ovih prve i druge lige koja je poluprofesionalna, prva liga profesionalna. Naši uvjeti za rad, sami stadioni su u katastrofalnim stanjima, jer gledajte, vi bi došli sa obitelji negdje, ali gledajte vremensku prognozu najbitnije. Odeš na utakmicu Rijeka, Lokomotiva Rijeka i da dobiješ kapi po glavi. Ovo nije Rijeka kakvu želimo, kaže Matijaš Kek.
Ok, ima igrača koji su mu se možda zasitili nekog ambijenta na Rujevici, možda samog Matijaža Keka, ali previše oscilacija, iako je to Matija Škek u ovom drugom dijelu prvenstva itekako dobro posložio i nadoknadio neke minuse koje ima u odnosu na samog lidera Dinama. Zašto oscilira Kekova Rijeka? Pa to je pitanje sigurno koje Matija Škek sebi postavlja, je li? Prvo sebi postavlja, isto i za nas, ali nemojmo zaboraviti da je Rijeka isto imala najviše igrača koji su prošli, je li, kroz sami klub. Uvijek je neko ode, drugi dođu. Meni je osobno uvijek bio upitnik kako to da igrač izgubi neki motiv za kraj prvenstva, da svakoj utakmici pa i na treningu trebaš se boriti da pobjediš. Jasno. Imamo poziv. Halo, u programu se. Čujemo se. Halo. Halo, dobar dan. I vama, čujemo se. Pozdrav svima u studiju i vašim gledateljima. Pa, kratko da vam kažem, zašto Kiksa Rijeka nema kvaliteta? Mislim da svojim igračima Kek izvukao apsolutni maksimum i da on zapravo bi trebao biti zadovoljan. Dinamo je osvojio prvenstvo još onda kad je imao 12 bodova prednosti, otpustio neke skupe igrače i dao šansu nekim mladima. Prvenstvo ću vam samo potvrditi. Što se tiče onog gospodina koji u čarapama bude komentirao, može već pripremiti čarap, jer Dinamo će sigurno igrati Ligu prvaka. Ajmo jedan pljesak, publiko. Moramo, volimo kad ovo se malo zakuha, neka. Hvala lijepa na pozivu. A Matija Škek kaže, odnosno gledatelji, čitatelji, novinari, kroničari, Rujevice, Bradarić, Grahovac, Pavićić moraju dati više, Županić treba podići glas. Podići glas mora i Zoran Zekić i to ćemo čuti vrlo, vrlo nespecifičan komentar trenera nakon poraza od Intera. Idemo put Zaprešića. Gospodine Toplak, u posljednje vrijeme Inter je pretplaćen na šokantne završnice. Slaven Belupo, Istra i evo sad Osijek. Ali moram priznati, u ovoj utakmici stvarno smo imali puno sreće. Jednostavno nismo bili pravi, nismo bili energetski, živi, brzi. Osijek je tu bio puno bolji, imao više šansi. Moram priznati da utakmica išla na X, čak i više visjela na Osijeku u stranu. Ali evo ga, nogometni čudan igra. Pomazila nam se stvarno ovaj put sreća i ja čestitam svojim igračima. Važna tri boda, ali bilo je putno tu nedostataka, puno nekonkretnosti. Bez Andrića smo dosta sterilni naprijed, ali gledajte, opet negdje smo tu sreću možda zaslužili uz ovaj rad koji radimo i zato nas je nagradilo. Iduće kolo, čeka vas teško gostovanje na Rujevici. Pa ne radi nam niko, samo mi za sebe, ne radi nam niko za nas. Rijeka je izgubila utakmicu jučer u Lokomotivi, bit će sigurno jako teško, morat će se nama valiti, tako da jednostavno treba se brzo regenerirati, utorak je već nova utakmica. Ići ćemo tamo sad nakon ovog, stvarno nemamo puno kalkulacija. Idemo probati maksimalno odigrati fazu obrane kako znamo i umijemo, a trebamo naprijed biti učinkoviti. Ako ćemo biti ovak sterilni kod danas, mislim da nam onda će biti jako teško. Gospodine Zekiću, evo, nažalost, novi poraz Osijeka, ponovno minimalno 1-0 u jednoj šokantnoj završnici. Da, eto, hoće to u životu. Cijele sezone tri poraza, evo sad zadnje tri utakmice, tri sa 1-0, znači nismo uspjeli gol. Moram priznati da evo prvi put u karijeri sam izgubio utakmicu bez da protivnik pucao u okvir gola. Sami smo ga sebi zabili na jedan tragikomičan način. Mislim da smo zaista danas bili dosta bolji protivnik. Da smo željeli s te strane, ne mogu svojim igračima ništa prebaciti, imali smo zaista sjajne šanse. Nemamo puno vremena za razmišljanje, hvala Bogu, ostalo još tri kola. U srijedu već nova utakmica i nadam se da je to prva prilika za vađenje iz ove zaista krize. Iduće kolo donosi nam četvrti slavonski derbi protiv Cibali, vam nije išlo baš najbolje ove sezone? Pa ima puno klubova protiv koje nam nije išlo ove sezone. Dosta smo se patili recimo u tim nekakvim manjim utakmicama, iako ja mrzim kad se to kaže manja, jer mi smo prije dvije godine bili u situaciji koje sad Cibali. Tako da ne treba naglo porast. I danas smo igrali sa jedno 7 igrača koji su igrali u toj ekipi kad smo se borili za opstanak. Tako da bit će opet jedna teška utakmica. Cibale će normalno doći. Prvo što je to slavonski derbi, drugo nismo ih uspjeli dobiti nijedan put ove sezone. Tako da zaista moram sutra malo popričati s svojim momcima i ako ih ne mogu natjerati, eto barem da ih ljudski zamolim da pokažu karakter, jer to je zaista jako bitna utakmica u svakom smislu.
I sad zaista maksimalno prebacujemo u petu brzinu. Kad trener kaže, nema mi druge, nego da, bar da i ljudski zamolim da odale do kraja, pa to je da uđeš u slačionicu, da ih, ono, ne znam šta da napravi, bolje da ne kažem. Kako je teško biti trener. Užasno. To je upravo ono što sam ja i malo prije rekao. Ne mogu vjerovati da se izgubi ta želja za pobjedom. Nažalost, evo, iz svih ovih izjava od trenera vidimo da svi jedva čekaju kraj sezone. Rade posao koji vole. A da, ali to je, kakva je to poruka gledateljima? Ako ti nemaš strasti, dođi, gledaj emisiju, imamo sjajne goste, imamo klince u studiju koje želimo predstaviti, to su budući šampioni. Pa kako to? Smiješ ti, da. Dobro, okej, ajde. Idemo sad, božurit ćemo. Idemo na utakmicu Cibalija Istra. Istra, kako se stvari stoje nakon utakmice, ipak malo jedan koračić bliže ostanku Cibalija pred ponorom. U pretposljednjoj utakmici 33. kola HT prve lige u derbiju Začelja Cibalija Istra 1-1. I pretpostavljam da je to bod s kojim su zadovoljniji gosti, ali čujemo razmišljanje trenera Istre Darka Rajića Sudara. Pa dobro, mislim, kad pogledamo situaciju u našoj kojoj se mi nalazimo i Cibalija, koji igramo u Vinkovcima, znamo još raspored za ova tri zadnja kola koje nas očekuju. Normalno da smo mi prije utakmice bili zadovoljni zbog normalno da smo želili pobijediti ako možemo, ali kad pogledamo cijelu utakmicu, mislim da je na neki način najrealnije nerešen rezultat i daleko od toga da smo mi zadovoljni. Na neki način s ciljem smo došli da ne izgubimo utakmicu. I sad opet na neki način odlučimo sami o sebi do kraja zadnja tri kola i vidit ćemo kako će se ovo dalje odviti. I gust raspored za sve, pa tako i za vas. Dvije utakmice kući do kraja, a prva je već u srijedu Hajduk. Pa je, da. Hajduk, mi jednostavno moramo sad svaku utakmicu gledati, ići na pobjedu s kim god da igramo, bez obzira što je Hajduk. Ali mislim, ja se ne bojim, ja sam rekao mojim dečkima, mi smo svjesni svoje situacije, mi ćemo sve dati u sebe, a da li će to biti dovoljno, vidit ćemo. Ja se nadam normalno da uvijek gledam pozitivno prema kraju, da to napravimo, da ostanemo u ligi, da li kroz kvalifikacije, ne znam kako drugačije, bitno da ostanemo u ligi. Dva dobra prijatelja na trenerskim pozicijama, ali nije ovo bilo nimalo prijateljska utakmica. Čuli smo Darka Rajića Sudara, a vjerujem da je manje zadovoljan Davor Rupnik. Pa je, ne mogu biti normalno zadovoljan. Vijeli smo pobjedu, poveli smo vrlo rano, ali jednostavno ne mogu to drugačije objasniti nego taj psihološki pritisak da se povuku. Unatoč svemu, unatoč priči, vičeš, vodiš, znači da se dalje nastavi kao što smo krenuli, uvučemo se, evo jedan šut na gol, dobijemo gol u prvom poluvremenu i onda opet na novo. Kažem, ne mogu zamjeriti ništa dečkima, mislim da su dali 100%, ali fali kvalitete, fali. Mislim da Istra tu ima više igrača koji mogu u igri 1-1, koji su opasniji. Raspored je gust, vas do kraja čekaju dva gostovanja. Sljedeće ste već vi polako najavili u srijedu gostovanje u Osijeku, taj slavonski derbi. Osijek ove sezone, Cibali, ajmo reći, nekako leži, ali to su samo statistički pokazatelji. Ovo će biti bitna drugčija utakmica. Pa je, statistički Osijek ima sigurno, uz, po meni iza Dinama, sigurno najbolju ekipu, ima odličnu ekipu. I kažem, bit će vrlo teško, ali vjerujem u svoje dečke i dogod ne bude zadnji minut ovoga prvenstva, mi ćemo se boriti maksimalno za Cibali. Portal sportnedjelom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker sportnedjelom.hr. Sve na portalu sportnedeljom.hr već sada, ako ste propustili emisiju, a bit će vrlo brzo definitivno sve za kraj ove prve lige. Cibalija u najtežoj situaciji izgleda, ali? Pa za sada da. Cibalija je jučer jednostavno morala pobijediti utakmicu da bi uhvatila ili priključak. No, međutim, Istra isto tako, po meni, jedan rezultat koji ne paše ni jednima ni drugima. S tim da Istra sigurno može biti zadovoljnija sa rezultatom. Naime, Istra sada plaća danak svojim pripremama gdje su krenuli kasno. Oni su ušli u prvenstvo jako dobro, u ovaj nastavak prvenstva. Osvojili su bodove koji mogu na kraju biti
krucijalni za ostanak. Da, šteta, neko mora ispasti, ali što je tu? Je gotovo prva liga, Tina, hoćemo brzinski prema drugom razredu naše nogometa. Može. Odigrano je 30. kolo druge Hrvatske nogometne lige. Hrvatski dragovoljac pobjedio je Kustošiju sa 2-1. Varaždin i druga momčad Dinamo odigrali su 2-1. Sesvete Gorica 0-1. Dugopolje Šibenik 1-1. Druga momčad Hajduka pobjedila je Lučko sa 3-0. Odigrana je još Novigrad Solin 3-2. A naše kamere bile su na Kustošiji i u Sesvetama. 30. kolo druge Hrvatske nogometne lige otvoreno je derbijem začelja između domaćina Kustošije i gostujućeg Hrvatskog dragovoljca. Vidjeli smo zanimljivih 90 minuta. U prvih 45 minuta otvorio je svojim bijegom po lijevoj strani Kristijan Lovrić. Njegov udarac u 8. minuti nije predstavljao problem za Šolčića. Na drugoj strani gosti su u 11. minuti zaprijetili preko Brune Sunagića, međutim njegov pokušaj odlazi preko vrata. Puno veće probleme za obranu dragovoljca izazvao je topovski udarac Ivana Altarvana u 14. minuti, ali Šolčić je bio spreman. U 18. minuti Šolčić je bio nemoćan, ali Bjelanovićev udarac odsjeo je na vratnici. Ključni trenutak prvoga dijela dogodio se u 23. minuti. Burić je odigrao na lijevu stranu do Pamića koji sjajnim udarcem dovodi goste u vodstvo. U 29. minuti nastavak inicijative Hrvatskog dragovoljca, lopta je stigla do Hanžeka, njegov dribling je odličan, mreža se tresali sa vanjske strane. U 42. minuti Sunagić je odradio pravi mali slalom, ali nije uhvatio Berkovića na krivoj nozi. U nastavku puno aktivnija Kustošija, vidjeli smo kombinaciju u 50. minuti Vragolovića i Bjelanovića, ali njegov udarac odlazi pokraj vratnice. U 57. minuti dugom loptom je izbačen Burić. Njegov udarac je na krivoj nozi za trenutak uhvatio Berkovića. On brani loptu, a na odbijenu loptu Majstorović natrčava koju opet brani Karlo Berković. U 61. minuti nova velika prilika za Kustošiju. Dobru loptu iz sredine terena dobio je Bjelanović. Okrenuo se, uputio snažan udarac, ali ispriječila se nanovo vratnica. U 63. minuti Kustošija pronalazi put do izjednačenja. Vidjeli smo dupli pas Topića i Lovrića. Potonji prima loptu i šalje je iza Šolčića za poravnanje rezultata 1-1. U 74. minuti vratar Karlo Berković umalo je postao asistent. Uporni Bjelanović je stigao do lopte, ali nije ju uspio poslati pored vratara dragovoljca Šolčića. U 82. minuti Lovrić je izveo korner, lopta je pala pred napadača Ivana Altarvana koji ne okljeva, ali slabijom desnom nogom šalje loptu preko vrata. I onda u 88. minuti trenutak odluke. Anel Topuzović, čovjek koji je ušao sa klupe, upustio se u solo prodor. Iza sebe ostavio Pantalona, Burića, a potom i Cmrečnjaka. Da bi loptu provukao ispod Karla Berkovića, poslao je u mrežu i donio Hrvatskom dragovoljcu 3, možda će se pokazati i spasonosna boda u borbi za ostanak. U 89. minuti Kustošija je mogla do izjednačenja odmah nakon primljenog gola. Lovrić je uputio udarac glavom, Cmrečnjak je malo kasnio na drugoj vratnici i ostalo je 2-1 za hrvatski dragovoljac. Svaka momčad je imala bolje period u igri kad je možda mogla riješiti. I što se tiče sama tri boda, normalno da su veliki. Pogotovo nakon onakvog poraza u Šibeniku. Ja moram reći definitivno da je završilo nerešeno. Ne bilo nezaslužno, Kustošija imala svojih šansi. Imali smo i mi još, ok. Ali valjda u životu tako, ono, kaže se, nekako se to sve izravna. Mi u Šibeniku nismo zaslužili, po ničemu izgubiti. Izgubili smo danas, samo se vratili na najljepši mogući način. Mogu dečkima samo čestitati. Mislim da se vidjelo da smo htjeli, da smo željeli, da smo igrali ofenzivno, nismo igrali naivno. Znali smo da dragovoljac je neugodan u kontrama i na koncu jedna takva situacija nas je i kaznila. Pridružite nam se 18. svibnja u 10 sati na Atletskom stadionu Mladost na festivalu sporta osoba s invaliditetom. Vježbajte s nama i uvjerite se kako je sport za svakoga. Vidimo se na festivalu sporta osoba s invaliditetom. Svoj prvoligaški pohod nastavila je Gorica i na gostovanju u Sesvetama u ovom 30. kolu druge Hrvatske nogometne lige. U idealnim uvjetima, u solidno popunjeno gledalište, očekivali smo dobar nogomet s jedne i druge strane.
Dva mlada stratega, dobro upoznata s kompletnom situacijom, postavila su tako igru da su se teško razvijale prave akcije, svjesni da će ona momčad koja zagospodari sredinom kasnije lakše tražiti šansu za gol. U četvrtoj minuti prvo je Zenko snažno pucao, no preko gola. A ono što smo najavili govori podatak da je tek u 40. minuti šansu stvorila domaća momčad, a slabo je glavom pucao Toni Kolega. Dvije minute kasnije Kristijana Kahlinu htio iznenaditi Mamut, no dobar udarac i slobodnjaka ostaje lagano u njegovim rukama. Kada su se okrenule strane, zaposlen je bio i sudac Župan, koji je dosudio tri najstrože kazne. Prva situacija u 47. minuti. Iskusni Dvorneković koristi neiskustvo domaćeg igrača, a njegov pad dovoljan je Županu da pokaže na bijelu točku. Svoj sedmi pogodak zaželio je Rumunj Astafej, no Vratnica i Filipović sprečavaju i onako traljav udarac. U 57. minuti domaći traže kazneni udarac u guranju Ljubisavljevića i Mamuta, no Župan ostaje miran. Tri minute kasnije u 60. Župan dobro vidi da se povlači Dago za dres, što je dovoljno za drugi kazneni udarac na susretu. Loptu uzeo Marko Tolić, no njegov udarac sa zadrškom dobro čita Kahlina. Serija 11-teraca nastavlja se i u 71. minuti, kada ponovno Matija Dvorneković koristi svoju lucidnost i pada u situaciji koju će i jedni i drugi drugačije protumačiti, a kut gledanja ne odaje nam pravo rješenje. Izvođač kaznenog udarca ovoga puta je tamnoputi igrač po imenu Beli, koji postavlja konačan rezultat ovog susreta. Rezultatom nisam zadovoljan, sigurno izgubili smo, ali jako sam zadovoljan s dečkima kako su odradili utakmicu, ispoštovali sve što su se dogovorili. Imali su 11-terac Gorica Stativa, poslije mi, to je možda bila prekretnica da smo možda zabili, vjerovatno dođu na našu stranu, ali kažem, moram biti zadovoljan ovu mladost stvarno, jer smo sveli Goricu koja je budući prvoligaš, ja ovim prilikom čestitam. Za mene su najozbiljniji i najbolja ekipa druge lige što je dokazala na terenu, ali smo sveli na dva udarca u okvir iz penala, što je za nas jako dobro. I poticajno imamo još tri kola odraditi do kraja, pošteno, full do kraja, pa ćemo vidjeti što će donijeti nova sezona. Prvo želim čestitati i momčadi Sesveta na odličnoj igri. Oni su danas nas u principu limitirali nekim stvarima, što mi sami, što i oni, tako da definitivno zaslužuju čestitke. A ovo slavlje koje igrači trenutno imaju je definitivno zasluženo radi svega onoga što prezentiramo u kontinuitetu. Znali smo da danas neće biti nimalo ovakva utakmica. Ne možemo ni bježati od toga da je i nama određeni psihološki pritisak koji utječe na samu našu izvedbu, međutim kada na ovakvom gostovanju pobijediš utakmicu u kojoj nisi uspio napraviti stvari kojima težiš, onda je to velika stvar i opet ću reći igrači zaslužuju najveće čestitke. Je velika stvar, jer kad želiš prema prvoj ligi moraš pobjeđivati sve, a to vi radite. Upravo to, da. Mi zapravo od početka pričamo da stvari kontinuiteta, stabilnosti, ukoliko kad nam se dešavaju oscilacije u igri, u prezentaciji, a unutar toga opet pobjeđujemo, to pokazuje zaista onda kvalitetu momčadi, a mi smo to uspjeli napraviti, uspijavamo do sada i vjerujem da ćemo tako nastaviti i dalje. I Nino, evo druga liga, Gorica ide gore. Lučko ima težak raspored, tri boda manje od Novigrada. Novigrad ide Dragovoljcu sada, koji isto muku muči sa opstankom. Ovo je zakompliciralo se do zla Boga. Santa Barbara. Eva? Da, dobro, Novigrad je jučerašnjom pobjedom kupio sebi kartu, odnosno šansu da ostane. Da ova tri kola ima nadu da ostane. Jeli, puno se će ovisiti njima samima, moraju pobijediti minimalno dvije utakmice od ove tri da bi se nadali. Tu je sada teška situacija i za Solin. Mm-hmm. Koji je u prvom dijelu sezone niko nije očekivao da će doći tu situaciju. Kustošija je jučer izgubila od Dragovoljca, od direktnog protivnika, tako da zaista će biti nezahvalno je prognozirati ova tri kola zadnje. Nino, hvala ti lijepa na dolasku emisiju. Kratko, slatko smo prošli ovako sve. Želim ti puno uspjeha i računaj da se vidimo svakako negdje tamo u lipnju mjesecu kad počne svjetsko prvenstvo. Mi volimo mlade trenere.
Može, vidimo. Dogovoreno. Može. Hvala ti lijepa dolasku. Tina, idemo dalje. Krećemo malo sa odbojkom. Poznata odbojkaška lice vratilo se na Savu nakon 7 godina. Riječ je o novom starom treneru Rade Malaviću, a nakon toga idemo na Križevci-Kalnik polumaraton gdje su oboreni rekordi staze u muškoj i ženskoj konkurenciji. Nakon što su sezonu završili na najbolji mogući način osvajanjem krune prvaka Hrvatske u muškoj i u ženskoj konkurenciji, u odbojkaškom domu Bojana Stranića na Savi došlo je do prvih kadrovskih rošada, i to na trenerskoj klupi. Proslavljeni trener odbojkaša Mladosti Ljubo Travica preuzeo je kormilo makedonske reprezentacije, iako je, vjerujemo, krajnja destinacija ovog iskusnog stručnjaka Rusija. A na njegovo mjesto vratilo se staro, dobro nam znano lice Rade Malević. Sjajan stručnjak nedvojbeno, no isto tako trener oko kojeg često sve frca 200 na sat, kažemo tako. Sjećate se u krajnjoj liniji dviju reprezentacija iz 2007. kada je i sam premijer, tadašnji Sanader, upleo se u odbojkaške zavrzlame. Malević je, nakon posljednjeg odlaska, sada stari 7-8 godina. Bio je međuvremenu u Kuvajtu, a jesu li i običaji ostali tamo negdje u 2011. ostaje nam vidjeti. Dobro treneru, kakav je osjećaj ponovno biti na klupi Mladosti iz koje je upravo on izbacio posljednji puta sjajnu jednu generaciju sa Galićem, Rajićem, Žukovskim, Sabljakom i ostatkom ekipe? To je zapravo nešto što čovjek duboko u sebi nosi, sportaši će razumjeti o čemu govorim. A posebno veseli što su ovi dječaci koji ste ih vidjeli na treningu nešto što čemu se treba dati i koje treba doista potaknuti da maksimalno napreduju talentu koji nose. Želja je sigurno napraviti klubski iskorak, prije svega u Europi i u srednjoj europskoj ligi. Je li moguće? I da se dobro pripremimo za sljedeću sezonu koja je negdje početak priprema oko 10.8. i da krenemo s ambicijama i prema Europi, naravno i prema srednjoj europskoj ligi, našoj hrvatskoj ligi, kupu i tako dalje. Ali prije svega da razvijemo jedan ozbiljan tim koji će nositi ovaj klub još duži period vremena. Iako je bio odsutan neko vrijeme, Malevića zabrinjava jedan negativan trend hrvatske odbojke. Sve nas je manje u završnicama velikih natjecanja, posebno na tom mislimo u mlađim dobnim kategorijama, a to je do jučer bio forte ovoga sporta. Ne želim reći slab, nego neorganiziran rad sa mladim, najmlađim igračima. Mislim da se u najmlađem dobu postižu ovi potencijalni rezultati koji u seniorskim ekipama onda mogu doći na nacionalnu razinu, i tu je veliki problem bio i u ovom momentu, koliko ja imam informacije, prisutan u hrvatskoj bojci. U ženskoj puno manje, ali u muškoj je kritična situacija. Uglavnom, želimo svu sreću Mladosti i Radi Maleviću. Vrlo važno bi bilo da ova uprava koja vrijedno radi posljednjih godina skupi snagu i moć, da nam klubska odbojka ponovno zasjedne tamo gdje je po talentu svakako i mjesto. Baza je dobra na Savi, samo neka svatko radi i bori se s onim što najbolje zna. Nadamo se da je Malević svih ovih godina nešto naučio. Samo da ne bude opet kao u onom starom dobrom vicu o škorpioni i žabi prilikom poplave. Što se dogodilo? Jednom drugom prilikom. Već polako tradicionalno ekipa sporta nedjeljom prvomajski praznik rada provodi u Križevcima, odnosno Kalniku. A povod je već naširoko poznata polumaratonska utrka između grada Križevaca i vrha Kalničke ljepotice. U organizaciji Zajednice športskih udruga grada Križevaca i Atletskog kluba Križevci održan je dakle županijski polumaraton na dužini staze, podsjećamo, od 18,5 km. Odmah na početku najvažnije. Najbrži su bili atletičari mađarskog kluba Benedek Team, Nelson Kipkogei s rezultatom 1:00:55 i Zita Kačer s rezultatom 1:11:26. Drugo mjesto osvojio legendarni Mađar Tamaš Nađi, a treći bio lanjski pobjednik Lajoš Berec. U ženskoj konkurenciji srebrom se okitila Matea Parlov, a treća je bila Anđa Tomaš. Najbrži hrvatski atletičar bio je Antu Rudolf Pavelić na četvrtom mjestu s rezultatom 1:12:33. U utrci je nastupilo ukupno 59 atletičara i 17 atletičarki. U cilju su i dočekali načelnik općine Kalnik Mladen Kešer, zamjenik križevačkog gradonačelnika Daniel Šaško, a na startu podršku trkačima je dao koprivničko-križevački župan Darko Koren. Naš županijski polumaraton Križevci-Kalnik spada u red najznačajnijih sportskih događaja svake godine.
obilježavamo praznik rada. Ove godine 9. po redu, kao što ste rekli. Evo, ja imam zbilja zadovoljstvo da sam svih 9 prisustvovao i mogu samo posvjedočiti da je svake godine sve bolje i bolje organiziran i da ima sve više natjecatelja. Već nekoliko godina organizator se svojski trudio povećati nagradni fond, posebno onaj za rušenje rekorda staze. 9. po redu polumaraton bit će zapamćen po rušenju u obje konkurencije. Nelson Kipkogej i Zita Kačer, oboje iz mađarskog Benedikt tima, postavili su nove rekorde staze na ovom polumaratonu. Mali podsjetnik, Kipkogej je trčao 3000 metara sa zaprekama za Bahrein na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro, a dionicu do Kalnika, duljine 18,5 km, istrčao je čak za 45 sekundi brže od dosadašnjeg rekorda Tamaša Nadžija iz 2013. Bila je sjajna, zaista dobra utrka. Posljednji dio staze je strašno zahtjevan, ova uzbrdica. Dao sam sve od sebe, a posebno sam sretan, vjerujte mi, što sam srušio rekord staze i vidimo se sljedeće godine. Kačer je pak poboljšao rekord za nestvarnih 2 minute i 55 sekundi, koji je inače do sad držala Moraje iz Kenije iz 2016. Jako sam sretna što sam srušila rekord. Zadovoljna sam jer staza je veoma zahtjevna. Drugi put sam ovdje, prvi put je bilo strašno. Ovaj put malo manje strašno, ali sam zadovoljna. Vidimo se, nadam se, i sljedeće godine. Pa nisam se baš posebno pripremala za ovu utrku. Trčala sam ju više kao trening utrku. I evo, stvarno sam sretna i zadovoljna s rezultatom, s obzirom da nisam išla na svoj maksimum. Eto, to je to. Dobro, relativno utrka je teška, ali zabavna. Lijepo, slikovito se prolazi kroz cijelo područje Križevca i okolina, baš je bilo zabavna utrka. U svakom slučaju, vrijeme isto poslužilo? Pa vrijeme definitivno, toplo je, tu kad malo kad dođete na vrh brda je hladnije, pa je baš ugodno sve, baš savršena utrka. Šteta da nismo mogli malo brže ići, eto. Evo je našeg najbržeg Križevčanina, čestitke. Hvala lijepo. Kako se osjećate? Pa sad već bolje. Dosta teško je bilo, ali sad je dobro, okej. Okay. Koji dio vam je bio najteži? Pa najteže su brda od 13. pa do vrha. Ali pretpostavljam da je vama ovo domaći teren, da ste se tu već i pripremali. Pa jesam, tu sam svake godine, ali ove godine lošije treniram, pa je bilo dosta teško. Najstariji sudionik utrke, kažem, u to bio je Dragan Nadelkovski, 67 godina, a najmlađi Ivan Višak sa 17 godina. Start utrke označio je župan Koprivničko-križevački Darko Koren, dok su nagrade u konačnici najuspješnijima podijelili zamjenik gradonačelnika Križevaca Daniel Šaško, načelnik općine Kalnik Mladen Kešer, predsjednik zajednice športskih udruga Križevci profesor Josip Šikić, profesor Dragan Palčić, trener u atletskom klubu Križevci i proslavljena križevačka dugoprugašica Ivanka Krofal. Pa vjerujem da će biti 10. Posebnija. Evo, ja sada šaljem poruku svim maratonkama i maratoncima da na 1. svibanj na 10. jubilarni polumaraton Križevci-Kalnik dođu, ukoliko su ovaj put zakasnili, da to ne učine iduće godine, već da se prijavi na vrijeme i da budu učesnici. Utrku su inače organizirali, kažemo još jedno, na kraju zajednica športskih udruga Križevaca i atletski klub Križevci pod pokroviteljstvom županije Koprivničko-križevačke, grada Križevaca i općine Kalnik, turističke zajednice Koprivničko-križevačke županije, turističke zajednice grada Križevaca i turističke zajednice općine Kalnik. Glavni sponzori utrke bili su KTC Križevci i Atlantic Grupa. Ponuda bajna, nagrada sjajna. U KTC supermarketima uživaj u ponudi, osvoji brojne nagrade, osvoji Mercedes. KTC. A prije nego što evo krenemo na sljedeći prilog, Ante, daj mi reci, zanima me kako je ono bila priča o škorpionu i žabi, vic neki. To je poznata priča vezana za kad ovise jedan o drugome, jeli, ali neko ne može protiv nekih svojih stvari. Nećemo. Ali dobro, okay, mi na jedan vrlo zanimljiv humanitarni detalj, čeka nas kolegica. Tako, ovog vikenda u Zagrebu održan je drugi Don Bosco Kup. Riječ je o sportsko-zabavnom događaju sa humanitarnim karakterom, a sav prihod bit će doniran udruzi Veliko srce za malo srce. Tamo je naša kolegica Josipa Rupić. Dragi gledatelji Sporta nedjeljom, dobar dan, dobrodošli u osnovnu školu Davorina Trstenjaka. Ovdje se održava već drugi Don Bosco Kupa, a s nama je i organizator ovog kupa, gospodin Goran Perić. Dobar dan, inače i glavni trener kluba. Dobar dan, inače sam sad sportski direktor, a bio godinama trener. Eto ga, sad smo i to saznali. Kakva je atmosfera ovdje i kako ste zadovoljni ovim drugim Don Bosco Kupom?
Evo, malo nas je kiša poremetila, ali stvarno je sve na vrhunskoj razini. Igramo odbojku i košarku. U košarci imamo 12 ekipa, u odbojci 10. Igramo, družimo se i pomažemo udrugu koju smo već spomenuli. Ovaj drugi kup je ove godine međunarodni. Je, možemo reći da je međunarodni jer imamo jednu ekipu koju smo ugostili kod naših roditelja i djece iz Mostara. I zamišljeno je da to širimo svake godine na jednu veću razinu. Košarkaški klub Bosko osnovan je 1992. godine s ciljem da se pomogne mladima da lijepo i kvalitetno koriste slobodno vrijeme i da kroz ono što im je lijepo i privlačno zapravo rastu kao ljudi, kao Koračani. Evo, u tom smislu možemo reći da ovih 25 godina koje smo proveli okunili smo izvjesnim uspjehom. Seniori su ušli u Premier ligu, juniori i kadeti su osvojili na međunarodnim igrama u Krakovu, baš koje su završile prošlih dana, dakle zlatne medalje. A i druge mlađe kategorije, evo do najmlađih zapravo ni početnika, okupljaju se i druže u zajedništvu igri, evo to držimo da je važno, omogućiti im i pratiti im baš u tome, dakle što oni vole da rastu kao cjeloviti ljudi. Toliko za ovo javljanje, lijep pozdrav sa sportskih terena, vidimo se naravno ponovno drugom prilikom u Sportu nedjeljom. Mi želimo Don Bosco udruzi puno, puno sreće i klubu neka osvoje sve nagrade, sva prvenstva. Opa! Posljednji vikend ovoga mjeseca, točnije 26. i 27. svibnja, dvorana Gradski vrt bit će dom svjetske gimnastike. Već tradicionalni gimnastički kup u Osijeku postaje jedna od najvećih sportskih manifestacija u Slavoniji, pa i u Hrvatskoj. Imamo vrlo visoki nivo kvalitetnih sportaša, osvajača olimpijskih i svjetskih medalja. Redom su tu desetak njih svjetski prvaci, olimpijski pobjednici, a zadovoljstvo je najaviti da smo i mi dio te priče. Imamo aktualnog svjetskog prvaka na preći, Tina Srbića, koji će evo i u Osijeku pokušati dokazati i obraniti svjetsko zlato iz Montreala prošle godine. I tu su redom naši Filip Uder, Robert Seligman, Anton Kovačević i još neki mlađi. Dolazi i najstarija aktivna gimnastičarka Oksana Čušovitina, koja i sa 45 godina osvaja odličja. Sve koji dolaze, organizatori tvrde, očekuje spektakl veći nego prijašnjih godina. 10 godina izdržati u ovakvoj svjetskoj konkurenciji ostalih gradova koji organiziraju svjetske kupove je jedan veliki uspjeh. Mi kao Hrvatski gimnastički savez uistinu imamo jedno respektabilno mjesto u Europskoj i Svjetskoj gimnastičkoj federaciji, ne samo zbog rezultata naših gimnastičara, nego i zbog organizacije upravo ovog svjetskog kupa koji svake godine je bio podizan na jedan viši nivo. Kup uz glavnog sponzora i Hrvatsku turističku zajednicu podržavaju grad i županije, jer sportski događaj na koji dolaze osobe iz čitavog svijeta svakako ima i širi potencijal od samog sportskog. Svjetski gimnastički kup je jedan od rijetkih događanja u Osijeku koji je globalan, koji je na svjetskoj razini prepoznat i koji prenose svjetske televizijske kuće i kojem Osijek i Osječko-baranjska županija mogu postati prepoznatljivi, vidljivi, marketinški prepoznati u cijelom svijetu. Želimo uvezati takva događanja kao što je Tour of Croatia, zatim Pannonian Challenge, zatim svjetski gimnastički kup i drugi niz događanja kako sportskih, tako i drugih sa turističkom ponudom grada Osijeka, Osječko-baranjske županije. Ove godine najavljena su i popratna događanja. Jedna od njih je Feel Good Weekend koji će se održati ispred Sokolskog doma koji se obnavlja. U Perivoju kralja Petra Krešimira IV. Održat će se Gastro Wine and Music Festival. I dobrodošli nazad, poštovani gledatelji, Sport nedjeljom, 519. izdanje. Uzvratne utakmice četvrtfinala košarkaškog prvenstva Hrvatske igrat će se treća u dvoboju između Cibone i Škrljeva. Škrljevo slavi do 62-61. Žutima pripao dalmatinski derbi i polufinale prvenstva Hrvatske. Pobjedili Spličani i Šibenik 84-82. Vrijednostice Osijek poražene naravno od CD Vite velikom prednošću. Zadar bolji od Zaboka i Zabočani se časno uprostili, kaže naslov od sezone. Sport nedjeljom, zaista posljednjih nekoliko mjeseci puno smo govorili o košarci zato što se želimo na neki način uključiti, kažemo to tako, u neku imaginarnu kampanju povratka hrvatske košarke na nekakav pijedestal koji zaista ona zaslužuje. Pričali smo o potencijalnim
potencijalnim kandidatima za izbornika. Njega smo dobili, on je Dražen Zanzulović. A definitivno jedno od najintrigantnijih košarkaških trenerskih imena koje je osvojilo, kažu neki novinari, da je po statistici, a on će me ispraviti, jedini trener koji je sa dvije domaće ekipe osvojio naslov europskog prvaka, ako sam dobro shvatio, Željko Pavićević, naš je gost. Željko, lijep pozdrav i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa gledajte, to su, moram reći, srpski novinari iščupali taj podatak. Ja nismo sjetili, jel'a? Ne, niko se nije sjetio. To je zapravo sa područje bivše Jugoslavije ili regije, kako sad kažemo. Zapravo ima trenera koji ima više titula, Maljković i Obradović, ali sa dvije domaće ekipe, znači u tom trenutku Cibona i Split, sam jedini ja, evo, ako je do toga. Ne. Kako ste? Pa evo, dobro sam, povratak iz Japana. Mislim, i nakon 10 godina, 10. sezona je to završila. Mislim da će možda čak biti dosta Japana, pokušat će se vratiti u Europu. Imao sam još jednu dobru i lijepu akciju što se tiče jednog veteranskog turnira koji je prije 2 godine, 3 godine bio u Zadru, koje sam uspio organizirati prvi puta dole u Matsuju, to ekipi gdje sam 3 godine radio. Preko 600 učesnika je bilo, znači to je ono zapravo što Japanci i vole na svoj način, znači nastavak sporta nakon aktivnog. Ono što je zaintrigiralo sportsku košarkašku javnost bila jedna vrlo zanimljiva, recimo to tako, ponuda, u stvari ideja, a to je bilo da ste nazvali predsjednika Košarkaškog saveza Stojka Vrankovića i rekli ste, evo, besplatno ću raditi u sljedećem periodu, a zašto neću precizirati koji period, u sljedećem periodu za kao izbornik košarkaške reprezentacije. To je u javnosti bilo ono, šta je Željko Pavićević, pa što to njemu treba, a u stvari iza svega toga se krila jako pametna u stvari ideja. Pa gledajte, ovo ako vi ste sve zapravo rekli kroz taj uvodni dio, ideja je bila zapravo vrlo jednostavna. Znate, puno ljudi, ja sam dugo košac i rođen sam u ovom gradu, imam te velike trofeje, gdje god se pojaviš na svoj način izazoveš određeni interes. Pa me tako, ljudi su na sve strane, kad prolaziš i po gradu i prijatelji, na kraju krajeva i novinari, pitali zašto se ne uključiš, šta je s košarkom. Mm-hmm. Tako je pitanje i hvala vam na ovom uvodnom dijelu da nastavite košarku vratiti na ono mjesto gdje košarka objektivno u svijetu, svugdje pripada. Ili prvi ili drugi sport. Nikad se nisam nudio i onda kad sam bio najjači, u smislu kad sam bio najaktivniji, kad sam imao 2 europske titule, kad je bilo ona famozna olimpijada u Barceloni, kad sam mogao isto biti trener ili kasnije. Međutim, ovo je sad situacija gdje sam jednostavno procijenio da ove 2 utakmice su specifične. U 6. mjesecu. Tako je. Mm-hmm. Znači, to je Rumunjska i Italija. I nazvao sam Stojka i vrlo jednostavno rekao, i Stojko je na kraju krajeva to i objasnio novinama i zahvalio me se na korektnoj interpretaciji čitavog tog našeg razgovora. I možda čak to ne bi ni u javnost došlo da me grga na radiju, nije malo bosno i sa istim pitanjem, i onda sam to rekao. I da vam sad obrazložim. Stvar je vrlo jednostavna. Te 2 utakmice su bitne za nastavak. Znači, ili na lijevo ili na desno. Ako dobijemo te utakmice, idemo dalje u sljedeći krug, drugi krug takmičenja. Ako ne, mora se stvarati potpuno jedan novi ciklus. Ono što iza toga stoji, što je jedna dimenzijica malo više, a što mi iskustvo govori i godine rada, je to da te 2 utakmice nekog trenera mogu možda malo prelomiti. Ne? Meni je drago da je Zula izabran, koji je apsolutno kvalitetno i dobro rješenje, ja to podržavam. Znači, moja ideja nije bila da vodim čitav kompletan ciklus, nego sam rekao isključivo ove 2 utakmice. I ono što kod nas ljudi normalno su odmah skočili i začuli se malo, ja sam rekao da je to besplatno. Ne, ali ne, znate šta je, danas ljudi, ne branim nikoga, ali zaista živim u nekom brzom ritmu života kad nas stotine silnica sa strane opterećuje i onak, i kad pročitaš nekakav naslov, bilo na društvenim mrežama ili na internetu ili na nekom sposobu na televiziji, onda u stvari Željko Pavićević je ponudio besplatno, to je zazvonilo besplatno. U stvari, kad gledaš, vi ste se ljudski ponijeli, rekli ste šteta će biti ako, da je Bože da se prođe kako treba, ali ako se desi situacija da si, ne znam, potrošio ili si stavio uteg, ogroman uteg tom izborniku za ove 2 utakmice. No dobro. Imamo puno pitanja za vas, čisto onako malo da pokušamo sad promišljati što čeka novog izbornika Dražena Anzulovića i ovako završnica i pogled na našu košarkašku svakodnevicu. Kratki predah, vraćamo se u studio. Sport nedjeljom čeka na vas.
reci zbogom drugim fiksnim uslugama. Prenesi fiksne usluge u VIP, poveži ih sa svojom mobilnom tarifom, te gledaj 120 TV programa i surfaj na 70 megabita u sekundi za samo 214 kuna mjesečno. Sve je u tvojim rukama. VIP. Posjetite Semark, VIP prodajna mjesta. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje, bolnih sindroma kralježnice, sportskih ozljeda, ortopedskih, reumatoloških i neuroloških oboljenja. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. Koji je učinak vitamina B5 na primjeru jedne zanimljive zajednice? Postanite alfa mužjaci, svježa doza vitamina. U ugodnom rustikalnom ambijentu na dvije etaže s terasom u Koršulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Na novoj lokaciji osjetit ćete prepoznatljive mirise pravog roštilja na drveni ugljen iz vlastite proizvodnje. Uz ponudu hladnih i toplih predjela nudimo čobanaste brojna jela s roštilja s velikim izborom priloga i salata. Zastupljen je i naš Jadran s ribom, s posebnim naglaskom na odrezak od tune s roštilja. Sve te specijalitete oplemenit će veliki izbor vina iz svih regija, uz iznimno povoljnu cijenu i na čaše. Restoran Gladne oči, Koršulanska 1 u Zagrebu, organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. Frizerski salon Hairpoint Zagreb. Sve što vaša kosa treba. Hairpoint Zagreb, Trnjanska cesta. U Zagrebu se oduvijek dobro jelo u jednom od najpopularnijih i najomiljenijih restorana NK Jarun. Dugogodišnja tradicija pripreme raznih jela, doživljaj mirisa i okusa domaće kuhinje, dnevna ponuda, ali i opuštanje u stamburaše. Zaljubite se na prvi zalogaj i dobro nam došli u NK Jarun. I dalje klimamo glavu. Kako ova režija bezobrazna posla, moram tako reći. Kako oni mene ne daju mi... Pa sekundu me pustite da porazgovaram sa kamerom našim... Sjeti, čim se prikazivala Janjetina odmah... Android i Ivan, joj, to ćemo morati. Dečki, vi bi na Janjetinu. Željko Pavliđević, naš je gost, ide malo ozbiljno još, jer govorimo ozbiljno stvari. Željko, u užasno teškoj situaciji Dražen Anzulović, toga je on i svjestan. Pa, mislim, gledajte, Rumunjsku objektivno sa jednim NBA igračem, a pretpostavljam da će biti najmanje dvojica, mi bi trebali dobiti. To, mislim, je jedna objektivnost. Gledali smo obje utakmice, mislim, odnosno Nizozemsku i Rumunjsku. Rumunjska je katastrofa bila, to je bilo zaista negledljivo. E, sad Italija, gledajte. Problem je u tome što Italija tu utakmicu ne može igrati onako, jer su oni se plasirali već, ne? Jer se prenose bodovi u sljedeću. Znači, u slučaju da oni od nas izgube, mi idemo dalje, mi nosimo te bodove. Prema tome, to će biti jedna izuzetno teška utakmica. Mi smo ih već jedan put dobili kad Jaco vodi, jel tako? Znači, bit će još posebno pripremljeni. Tu je vrlo težak ovaj posao za Zulu. Ja ga zovem Zula, mislim. Ne, dobro, igrač, svi ga i znaju. Ovaj, i kojega mi svi podržavamo i mislim da, opet ja ponavljam, da je dobro rješenje. Moja ideja bila izuzetno kratkoročna, znači za te dvije utakmice pa dalje. I to je nešto što njemu je jedan dosta težak zadatak. A nakon toga će biti lakše, će ima duži period, već će malo i komponira stvari koje on želi i tako dalje. Željko, mislim da je, ako evo dogledamo malo kadrove naše košarkaške reprezentacije, tada, dragi naši prijatelji, nisu uopće ni promišljali da do čega će doći ova reprezentacija. Jesmo li pomalo, kažem tako, neozbiljno pristupili svemu tome? Mislim, u svakoj dobroj namjeri ili nekoj želji, vjerojatno postoji puno onih pločica, ideja, pametnih, puno srca, energije, ljubavi, dano. Ali ipak one prave pobjednike ili trenere ili ljude, rukovodioce, dijeli od ostatka onaj kad je baš frka, znaju procijeni kako treba. Jesmo li se malo
poigrali u stvari s ovom reprezentacijom u posljednje vrijeme. A zašto to kažem? Da bi baštili tu našu budućnost, nadam se da će biti svjetla, mi se ne možemo odreći te prošlosti i da počistimo na neki način nju kakva god ona je bila, a nije baš bila sjajna. Pa upravo tako. Znači, mi smo baštili jednu veliku košarkašku prošlost, je tako, sa velikim igračima, počevši od Đerđe, pa Džimija Petričevića, prije Kovačića, Novosela recimo i tako dalje, čita Rate Tvrdića, braće Tvrdić, Skansija, svi. Prema tome, ja sam u jednom intervju bio prilično decidiran da ne možemo mi radi nekih kritika koje su u sportu sastavni dio. Gledajte, gdje bi ja stigao nakon 30 godina, koliko je kritika bilo i kad si najbolji, pa vele sreća, pa ne zavimo se igrači, uglavnom. Znači, mi moramo uvažavati tu našu prošlost koja je velika, puno veća nego što je u ovom trenutku naša sadašnjost. Tako, to svi vidimo. Nemamo publike, nemamo sponzora, imamo reprezentaciju koja tek treba postići jedan kvalitetan rezultat. Znači, svi skupa trebamo biti i spremni na kritiku, ali isto tako uvažavati prošlost i ono što su ljudi napravili. Ovo što ste vrlo dobro zamijetili, gledajte, kao i umjetnosti, slikarstvu, muzici, vi imate ljude koji za malo su drugačiji nego ostali i zato su vrhunski. Znači, i ovaj svira klavir, i drugi svira klavir, ali i ovaj genije. Isto je tako u sportu. Znači, mi imamo uvijek ljude koji su ili igrači ili treneri, pa i sportski rukovodioci kojima je dobar smisao za to, se za nijansu odvajaju od drugih i postižu zato vrhunske rezultate. Ma mislim da u kontekstu ne mislim nikoga sada tu posebno grditi ili špotati ili nagrađivati hvalospjevima. Ono što je vrlo važno kazati, dakle, svi mi imamo negdje Petra Pana u sebi, a ljudi koji vode savez i Stojko, posebno Dino, kažemo tako, pa i Joke Vranković, svi oni nekako imaju tu jednu malu crtu još uvijek promišljanja kao igrači. I čini mi se da, recimo, i po pokretima, gestama i komentarima na samim preskonferencijama kada je bio Jaco Petrović, pa je bilo zezanja iza leđa dok je bio pričao, pa Ivica Skelin i tako dalje, sve mi se nekako to sad čini drugačije, dojam moj. Na preskonferenciji kada je došao Dražan Zulović, mislim da je onako voda baš došla do gore, da su apsolutno svi spredni, svjesni da moraju se uloviti za jedan štap. I tu nema više niti, ne bi smjelo biti u stvari više ovo je igrač od ovoga, agencija ova, prijatelj od novinara ovoga. Dakle, ovo je krajnje vrijeme da se napravi jedna katarza košarkaška. Ja ću vam reći, meni je to čita život bilo apsolutno strano. Imam svoje agente koje mi isto stave na određene pozicije, određene klubove. Međutim, ako nije igrač koji je adekvatan, ja lijepo velim svom agentu, nažalost, to ne može ići, ali to ne može ići. Znači, ako smo ušli u tu varijantu da uvažavamo mišljenja ljudi koji nisu odgovorni direktno na rezultat, nego su iza leđa, onda smo loše. Ovo što ste vrlo dobro zamijetili sa tim body language, što kažu Amerikanci, neke stvari se vidilo, je li tako? I mislim da je to jedan i od uzroka bio da bude takva odluka da Skelin bude trener reprezentacije. Prvo bih htio reći, Skelin je po meni jedan mlad, perspektivan i kvalitetan trener. Nije sporno. Nije sporno. To što je on trebao napraviti je van gabarita, jer gledajte, vi nemate više pripreme mjesec dana. Znači, dobio je ekipu tri dana prije, ne ekipu, nego igrače. Igrače. I tu treba jedno iskustvo, više možda psihologije nego čisto tog stručnog dijela, stručnog rada baš na terenu, da nema vremena. Koliko Željko objektivno, svjesni smo apsolutno teške situacije, ali je li ona bezizlazna? Pa nije, gledajte. Znate šta je dobro u svemu tome? Dobro je što smo se mi nakon te Rumunjske, nakon Rumunjske pogotovo, svi narogušili. Svi koji volimo košarku, koji živimo od košarke, koji smo radili, ljudi koji su stvarali povijest. Lupio šako na stol. Tako, Đeđa je reagirao na jedan svoj način, ali uvijek on tako reagira. Pero Skansi, koji isto apsolutno ima pravo trene sa vrhunskim referencama, je reagirao. Gledajte, to je puno bolje nego da smo se svi ušutili i nismo ništa rekli. Tako. Znači, možda je ta situacija potakla upravo da ova reakcija izazove, neću reći jednu ozbiljnost, nego na svaka od ovih funkcija koje što gledajte. Stojka sam imao koji igrač, on je izuzetno kvalitetan čovjek. On pokušava sve napraviti da ta reprezentacija ima uvjete. To je njegov zadatak, je li tako? I isto tako Dino koji sad i svoje igračke funkcije kao veliki igrač, još jedan put mu treba čestitati na ulasku Hall of Fame, to je velika stvar za Hrvatsku košarku. Tako. Međutim, tu je sad drugi dio funkcioner. Znači, on je predsjednik stručnog savjeta, to je potpuno jedna drugačija funkcija i to treba normalno isto tako malo vremena i ne vidim nikakvog razloga da se to ne može na kvalitetan način preskočiti i zato je ta odluka koliko je bila sa Zulom, razgovor sa isto nekim drugim izbornicima, potencijalnim. Znači, tu se sad prišlo na način kako treba biti. Da, ne isuri vrijeme. Završnica košarkaškog prvenstva Hrvatske. Kako prvenstvo Hrvatske imamo?
Pa to je ono bolno pitanje ne samo za nas, nego i za srpske klubove i za sve ostale. ABA Liga ima svoju kvalitetu, ima svoju dimenziju, ima svoje financije. Međutim, isto tako, slabljenjem FIBE, generalno sada kažem malo šire, slabljenjem FIBE, evropska košarka je došla u jedan ćorsokak. Mm-hmm. Vi ste vidjeli da mi recimo nismo Simona mogli dobiti na utakmicu protiv Rumunjske. Protiv Rumunjske, jasno. Znači, to je nešto što nogometu je nespojivo. Znači, igrač u ugovoru ima obavezu da mora se odazvati pozivu reprezentacije. Euroliga je to otkazala poslušnost FIBA kao najjače organizaciji. Znači, tu je sad nastaje jedna anarhija. U toj anarhiji znači, postoji ABA Liga, postoji državno prvenstvo. I sad između svih tih takmičenja, tako, više i onaj koji gleda i vi koji pratite košarku se vrlo teško snalazite. Znači, ne postoji više jedna hijerarhija kao što je prije bila. Mi smo u tome veliki gubitnici jer imamo pored toga što druge ekipe, odnosno sportovi, nemaju to NBA. Znači, jednu jasno. Nadgradnju. Željko, ovako pred kraj da vas pitam. ABA Liga je za ove jake klubove, poput CDVite, financijski jake klubove iz Zadra, sigurno interesantna radi jednog šireg spektra gledanja, kuta gledanja. Ovi mali naši klubovi, poput Alkara i Sinja Škrljeva, oni bi voljeli da često vide CDVitu, Zadar i tako dalje u svojim dvoranama. Koliko je donijela dobroga i je li budućnost Hrvatske definitivno Hrvatske košarke kroz regionalnu ligu? Pa gledajte, ne može košarka jedne zemlje egzistirati na dva kluba. Ili tri kluba. Mm-hmm. To ne postoji nigdje. Niti to toleriraju i drugi savez, jel tako, ne? Ovo što je ove godine bitno i što je meni drago, bez obzira što sam ja u Ciboni i godinama bio, da je Škrljevo recimo dobro. Znači, to je na neki način za košarku dobro. Vi ste rekli mali klub. Ja ne smatram da je Alkar mali klub. Mali klub nije onaj koji ima dovoljno publike na utakmicama, koji ima skromno. Ima najviše publike. Nije uopće sporno. Nego, ajde, znate šta sam htio kazati. Nije mali klub. Publika je broj jedan. Gledajte, ako vi nemate audijenciju ovdje i da vas se gleda, nema vaše emisije. Sve jasno. Željko, hvala lijepa na dolasku. Pretpostavljam, rekli se, Europa vas zanima, nećete ići prema istoku. Pa, a gledajte, ako dođe ponuda sa istoka, iću prema istoku. Ali ovim 10 godina biti u Japanu, to je... Ali dobro izgledate, vidim da Klara dobro, jako dobro. Znate, ja uvijek kažem, dok se možete svađati sa igračima i sa sucima, tu ste. Tu je energija. Hvala lijepa na dolasku. Ajmo ja veliki pljesak. Željko Pavićević, naš košarkaški trener. Osvajač europskog prvenstva, osvajač kupa prvaka sa Cibonom i Pop 84 Splita Tina. Ajmo malo brzinski karate. Europsko prvenstvo je u Novom Sadu. Vlado Turković ispratio našu reprezentaciju i vrlo brzo smo nazad. Od 9. do 13. ovog mjeseca hrvatsku reprezentaciju karate očekuje Europsko prvenstvo koje je u Novom Sadu. Ana Lenart, čuli smo u uvodnim rečenicama da ste spremne, da ste se dobro pripremali za to Europsko prvenstvo. Što možemo očekivati od vas? Jesmo. Kao što sam već rekla na presici, ja stvarno vjerujem da bilo koji konkurent u bilo kojoj kategoriji je znači, favorit za medalju. Imamo, do sad na natjecanjima smo pokazali da nam se forma diže. Na posljednjem turniru bilo je najviše uspjeha, tri borbe za medalju od kojih je Ivan Kvesić osvojio. To je jedan jako dobar pokazatelj da smo spremni. Odradili smo vikend pripreme, dečki imaju čak 2 tjedna pripreme. Ja stvarno vjerujem da kad se dobro odmorimo, da kad dođemo tamo, ustaje adrenalin, da možemo očekivati par medalja. Pa stvarno imam jako kvalitetnu reprezentaciju i svi imaju realne šanse za osvojiti medalju. Ne da to govorimo samo zbog medija kako bi malo stekli svoju slavu, nego dosta rezultati nam to daju tu nadu. Evo, ja sam trenutno 10. na svjetskoj ljestvici u poluteškoj kategoriji. Imao sam jako zapažene nastupe na zadnjim premier ligama, tim svim najjačim svjetskim natjecanjima. Čak sam na zadnjem Rabatu i osvojio brončanu medalju, a već sam i prije osvajao i u Dubaju i u Salzburgu, gdje sam pobjeđivao i svjetske prvake i vice prvake, sve najveće face u svojoj kategoriji. Tako da, realno je očekivati medalju, ali na medalju se ne treba fokusirati, nego na sve naše specijalke, sve naše pozitivne strane, a medalje će doći samo po sebi. Da, s velikih natjecanja uvijek smo se vraćali s medaljama. To je najavio i predsjednik da baš kod muške ekipe očekuje tako nešto. Pa je, da, mi smo prošle godine bili brončani. Nažalost, bilo nam je uskraćeno finale zbog diskutabilnih odluka. Naravno, smo se borili sa Francuskom koja ima jako velik lobby.
ali ove godine misli potajno očekujemo finale, da ne govorim zlato, bar finale, a medalja već računamo da je sigurno oko vrata. Čuli smo da je totalna ludnica oko tih olimpijskih igara i samih kvalifikacija. Imali snage u vama da neko izbori te olimpijske igre, pa onda i na kraju doći do medalje? Da, postala je ludnica u blagom smislu te riječi, jer sada sve države, svi natjecatelji pucaju na olimpijske igre jer su prvi put održane i svatko od nas želi biti tamo. Neću lagati, bit će jako teško izboriti se i biti među prvih četiri. Nama opet neće biti ništa novo, to će biti ista natjecanja koji prije, ista konkurencija, tako da uopće se ne opterećujem što će to biti za olimpijske igre, jer meni je svako natjecanje kvalifikacije za olimpijske igre. Ivane, hvala. Hvala vama. Evo, poštovani gledatelji, bilo je to sve iz ovog dijela karate svijeta. Nadam se da će se naši vratiti sa medaljom, a onda kasnije u 9. mjesecu ćemo razmišljati o olimpijadi. Ja sam Danira Bilić, pozivam vas na Festival sporta osoba s invaliditetom u petak 18. svibnja na Atletskom stadionu Mladost u Zagrebu. Budi dio velikog sportskog dana, promijeni razmišljanje, jer sport je za svakoga. Vinkovci će 23. svibnja biti nogometno središte Hrvatske. Na stadionu Cibalije u finalu Hrvatskog kupa susreće se Dinamo i Hajduk. Veliku pozornost ovom susretu pridonio je Hrvatski nogometni savez kao i lokalne vlasti u Vinkovcima. Uložit će se potrebna sredstva za uređenje stadiona kako bi dvoboj za Rabuzinovo sunce bio pravi spektakl. Da je stadion od 30.000, vjerujte da je bio rasprodan. Zamolio sam predstavnike i jednog i drugog kluba da svi zajedno radimo na tome, jer nam je naravno svima interes da to bude stvarno jedan pravi festival nogometa, da svi uživamo u utakmici bez ikakvih repova. Predsjednik Županijskog nogometnog saveza i Cibalije Josip Kuterovac istaknuo je dugoročnu korist finala kupa za vinkovački nogomet. Da Slavonija opet da svoj štih kako mi to znamo inače raditi, i vjerujem da će to biti jedna odlična predstava i da ćemo se imati poslije toga čime pohvaliti. Sigurno da će i sama ova utakmica ostaviti pozitivne učinke i benefite na i nogometni klub Cibaliju, također i na županijski nogomet. A pročelnik upravnog odjela za poslove vinkovačkog gradonačelnika Ivan Rimac dodao je na kraju kako će ova organizacija pomoći Vinkovčanima u traženju strateškog partnera kluba Cibalije kao i oživljavanju nogometa u Vinkovcima. Znači, nešto što ostaje nakon ove utakmice, i ja bih se još i nadovezao i na neke druge projekte, znači odmah nakon utakmice, zadnje utakmice Cibalije nakon ove finala kupa, idemo u uređenje novog travnjaka gdje ćemo mi, evo, kao klub i kao grad dobiti jedan respektabilan stadion. A sad je točka na i. U 33. kolu prve Hrvatske nogometne lige Inter je u sudačkoj nadoknadi dobio Osijek 1-0. U dvoboju Začeljac i Balija Istra igrali su 1-1. Ranije Dinamo u Koprivnici podijelio bodove sa Slavim Belupom, bilo je 2-2, a Lokomotiva je svladala Rijeku 1-0. U četvrtfinalu košarkaške Premier lige za prvaka Split je u gostima pobijedio Šibenik 84-82. Cedevita je u gostima bila bolja od vrijednosnica Osijek 89-62, Škrljevo je iznenadilo Cibonu 62-61, a Zadar je bio bolji od Zaboka 98-76. Najbolja hrvatska tenisačica Petra Martić probila se u drugo kolo WTA turnira u Madridu, svladavši dvostruku Grand Slam pobjednicu Svjetlanu Kuznjecovu. A hrvatsko finale parova igra se u Minhenu. S jedne strane Mektić i Austrijanac Peja, a s druge Dodik i Amerikanac Ram. Sandra Perković ušla je sjajno u novu sezonu mitinga Dijamantne lige. Odmah u prvom nastupu u Dohi srušila je 3 rekorda u bacanju diska. Pobjedila je hicem od 71 metra i 38 centimetara, što je novi rekord Dijamantne lige, novi rekord stadiona i novi vodeći hitac sezone. Odbojkaši Mladosti, aktualni prvaci u muškoj konkurenciji, krenuli su ambiciozno u novu sezonu. U klub se vratio trener Rade Malević i odmah najavio napad na Ligu prvaka.
a hrvatska karate reprezentacija otputovala je u Novi Sad na evropsko prvenstvo koje počinje 9. a trajaće do 13. svibnja. Kada ste otvoreni za dobre ideje, lako ih pretvarate u stvarnost. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije vas poziva. Upoznajte uspješne EU projekte na području Republike Hrvatske od 6. do 13. svibnja. Posjetite brojne lokacije, sudjelujte u aktivnostima i prigodnom programu i doznajte sve o financiranju EU projekata na danima otvorenih vrata. Sve informacije potražite na www.strukturnifondovi.hr. Nove Bobi proizvode. Friks i Mister Hrskavi. Iskoristili smo mjere samozapošljavanja i otvorili našu malu slastičarnu u Dubrovniku. Cijeli jedan biznis smo napravili faktički iz ničega. Ostajemo raditi u Hrvatskoj. Mjere Ministarstva rada i mirovinskog sustava može iskoristiti svakom. Preuzela sam odgovornost i zaposlila sam se u Hrvatskoj. Program je financirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Da, priznajemo, ponekad smo neodlučne. Danima čekamo da on prvi nazove. Nosimo minice na minus dva. Ponekad smo nespretne i PMS liječimo šopingom. Ali zato možemo raditi 100 stvari odjednom. Snalažljive smo i kad brinemo, brinemo do kraja. Mi smo žene i na to smo ponosne. Zato Violeta ženama pruža kompletnu brigu i u svakom paketu novih higijenskih uložaka daje intimne maramice gratis. Vaša Violeta. Najveći broj programa na Total TV-u do sada. Najtraženiji i najuzbudljiviji sportski događaji. Vrhunske svjetske serije. Premijere hit filmova. Najgledanije vijesti u regiji. Najnoviji crtići. Edukativne emisije i zabavni program. Bilo gdje u Hrvatskoj, svi programi prvih 6 mjeseci za samo 42 kune 50 lipa, plus besplatna instalacija i oprema. Nazovi odmah 0800 9700 Total TV. Djeco, nismo mi za bacit. Želimo vam pokazati zanimljive igre. Čovječe, ne kupuj sve. To je igra kad u dućanu ne kupujemo sve što nam padne na pamet. Tako ne gomilamo otpad, a čuvamo džeparac. Abrakadabra, ne bacajmo stare stvari, već ih pretvorimo u nove. Kantomet, kad otpad ubacujemo u pravu kantu. A uz igru zapjevajmo. Staklo, papir, metal i plastika, u nama ima života, to nije fantastika. Iskoristi nas ponovno i nemoj komplicirati. Lijepo nas odvoji da se možemo reciklirati. Za ljepšu našu. Savršena mekoća i prirodni ekstrakti za brižan dodir nježnosti. Najbolje iz Palome. Zanima vas metalurško inženjerstvo i industrijska ekologija? Metalurški fakultet Sveučilišta u Zagrebu jedini u Hrvatskoj nudi upravo to. Završeni studenti metalurškog fakulteta traženi su široko obrazovani stručnjaci, kompetentni i učinkoviti u svom djelokrugu. Fakultet je izbor za cijeli život. Birajte najbolje.
Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy, masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Preventivno djeluje kod profesionalnih i rekreativnih sportaša. Masažni gel od konoplje, od sada u ljekarnama. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Evo nas, dragi gledatelji, na kraju još jedne emisije. Pored mene je mladi trener koji će predstaviti svoju ekipu. Vaše ime je? Zovem se Hrvoje Božić. Trener sam u jednoj od škole košarke košarkaškog kluba Bosko. Koja je ovo generacija? Tu, s nama su tu dječaci različitog godišta iz naših različitih škola. Lokacije su nam na Jarunu, Trešnjevci, Kneži i Srednjacima. Znači, mogu vam se javiti, gledatelji? Mogu nam se javiti, znači, putem web stranice na košarkaškom klubu Bosko. Mogu vidjeti sve termine, kontakte trenera i mogu se u bilo kojem trenutku javiti i pridružiti Bosko obitelji. Hvala lijepo, a mome prijatelju koji je imao hrabrosti, jedan poklon od naše partnerice. Dajte, uzmi, budu što ti. To je bilo sve za ovaj put, poštovani gledatelji. Vidimo se za tjedan dana. Lijepi pozdrav! Uvijek!